Izvan mreže. Oružarnica. Moram ići razgovarati s tipom koji vodi ovo mjesto. Malo se opusti i razgledaj uokolo. O, dobro. Vidimo se kasnije, valjda. Strašno mi je žao. Toliko sam žurila da vas nisam vidjela. U redu je, dobro sam. Trebate pomoć da ustanete? Ojoj, žao mi je. Nisam vas htjela uplašiti. Jeste li dobro? Neću vas ozlijediti. Oprostite, samo ste me podsjetili na nekoga. O tome se radi. Pa moram sada krenuti. Čuvajte se. Arije, stari moj! Predugo je prošlo! Čovječe, pa imaš ti sve igračke ovdje! Što misliš, tko si ti da samo tako ulaziš u moju bazu? Molim? Da riješimo nešto, Clint. Pustio sam te unutra samo zato što želim odgovore. O čemu ti pričaš? Došao si ovdje iz smjera Vemprinog tornja. Priča se da je ona mrtva, a njezini tornjevi razneseni u komadiće. Svi njeni roboti i strojevi su beživotni i deaktivirani. Svi su na rubu jer svaka hulja želi biti sljedeći veliki zločinac, a onda se i ti pojaviš, ušetaš kao da se ništa nije dogodilo. Samo sam u prolazu! Nitko nije samo u prolazu kod baze Vanguard, Clint. Ti bježiš od nečeg. Okej, dosta je optužbi. Motor mi je pokvaren i treba popravak. Tvoja je baza bila najbliža i najsigurnija u okolici. I da, istina je sve što si čuo. Vemprinog tornja nema više. Prošli smo pored njega. Sravnjen je sa zemljom. Zašto si ti prolazio pored njega? Ja sam... idem kući. Ti? Ideš kući? I očekuješ da ti povjerujem? Hej, još je jedan stigbot sa mnom. Vodi mi je natrag u mrežu. Kako da ne? Gledaj, neću izazivati nevolje. Samo mi učini uslugu i dopusti da ostanem par dana. Otići ćemo onog trena kad mi poprave motor. Ako čujem i jednu primjedbu na tebe, bacam te gusjenicama pukotina. Uvijek si bio dušicaric. Miči mi se s očiju, jadniče. Pretplati se.